opasnosti bolesti COVID-19 koja je smrtonosna, moram vam reći da je u ovom trenutku takozvani case fatality rate 2,2%, što bi drugim riječima značilo da će u budućnosti od 45 zaraženih hrvatskih građana jedan preminuti. Dakle, ovih 6185 preminulih od početka epidemije iznimno je velika brojka i ne može se komparirati sa minornim brojevima nuspojava. Morate nadalje znati ono što je već bilo komunicirano, ali nije zgoreg ponoviti, da je u Ujedinjenom Kraljevstvu aplicirano 18,1 milijuna doza AstraZenecinog cjepiva, a imaju 7 smrtnih koji su povezani sa tim cjepivom. Nadalje, mi svakodnevno, svako od nas uzima određene analgetike, lijekove protiv sniženja temperature, koji također imaju svoje nuspojave. Evo, na putu do Simo, kolegica mi je rekla da u svojoj fazi, kada je radila o hitnoj, najgoru moguću anafilaktičku reakciju doživjela je upravo na aspirin. Dakle, lijek koji svakodnevno uzimamo bez razmišljenja. Cijepljenje spašava života. AstraZenecino cijepljenje, a to je jučer Ema i potvrdila, daleko smanjuje mogućnost težih oblika bolesti, hospitalizacije i smrtnog ishoda. To moramo imati na umu kada promišljamo o koristi i nuspojavama ovog cijepiva. Dakle, ovako prvo bi koji se ispravio, mi u ukupnosti imamo više Pfizerovih. I to bez ovih, ne, bez ovih akcelerirajućih dodatnih doza koji će nam doći u drugom kvartalu od 747.000. Prema tome, ukupno je naručeno najviše Pfizerovih cjepiva, i međutim, apsolutno smo svjesni mogućeg problema prilikom odluke za aplikaciju AstraZenecinog cjepiva. Međutim, upravo zato čitava evropska stručna javnost, ali i opća javnost je zainteresirana za znanstveno utemeljenu odluku o tome što i kako. Dakle, koliko postocima građani odbije cijepice sa AstraZenecinom? Ovako, mislim da 25 i 35% je aproksimativna procjena. Brine dotične elemente, apsolutno nas to brine i razmišljamo o načinima kako to riješiti. Međutim, ono što veseli da postoje određene regije u Republici Hrvatskoj gdje to nije problem i gdje je taj postotak znatno manji, ali isto tako u Europi postoje određene zemlje, vidjeli ste jučer primjer Španjolske, gdje ljudi jedva čekaju dočekati svoje cjepivo, jer su svjesni toga da je dobivanje cjepiva apsolutno najbolji put u ovom trenutku, uz naravno osobnu odgovornost i pridržavanje mjera da se čovjek izbjegne zarazu od COVID-19 bolesti i mogućnost težeg oblika bolesti, hospitalizacija. I kao određeni zaključak koji se može naslutiti, da je većina zemalja, odnosno njih, u ovom trenutku za upotrebu AstraZenecinog cjepiva bez ograničenja, odnosno bez restrikcije. Postoje određene zemlje koje su uveli određene restrikcije, odnosno primjenjuju to cjepivo na populaciju stariju od određene dobi. Tako imamo tri skupine zemalja. Prva skupina, u kojoj su Francuska i Belgija, primjenjuju ovo cjepivo na osobama koje su starije od 55 godina. U drugoj skupini zemalja primjenjuje se ovo cjepivo osobama koje su starije od 60 godina, a samo Finska primjenjuje ovo cjepivo na osobama koje su starije od 65 godina. Danska je i nadalje ostala u određenom režimu privremene obustave ovog cjepiva, međutim, jučerašnji unisoni zaključak je bio da još nema dovoljno stručnog utemeljenja za bilo kako drugačije postupanje. Vi sami znate da i Hrvatski zavod za javno zdravstvo i HALMED pomno prate situaciju u Republici Hrvatskoj sa nuspojavama i možete biti sigurni da će se i nadalje procjenjivati svaki sumnjivi slučaj i evaluirati ta situacija. To je bio ujedno i zaključak jučerašnjeg sastanka jer smo svi skupa naglasili da je potrebna bolja suradnja i koordinacija i dostava tehničkih podataka da bi se jednostavno danim analizama procjenilo što i kako. Dakle, zaključak je, kao što sam rekao, većina zemalja da u ovom slučaju primjene AstraZenecinog cjepiva nema na osnovu do sad pristiglih i znanstvenih podataka utemeljenja za obustavu istog, koji su u vezi sa manjim brojem trombocita kod određenih bolesnika. U ovom trenutku nema dovoljno dokaza koji bi limitirali upotrebu ovog cjepiva u ovom trenutku. Sastanak je bio konstruktivan i većina ministara je svoje intervencije u kontekstu razmjene mišljenja
provela u smislu da je potrebno na neki način koordinirano djelovati i imati harmonizirani stav u upotrebi AstraZenecinog cjepiva, upravo zato da bi izbjegli određene različite poruke i dodatno zbunjivanje svekolike javnosti koja je dovoljno istraumatizirana samom činjenicom postojanja virusa.